Poštovanje, dobar dan, ja vas sve lijepo pozdravljam. Hvala vam na vašem dolasku i interesu za rad fonda. Mi ćemo se potruditi da ovo traje ukupno nekakvih 20-25 minuta, najviše. Bit ćemo i kraći, a ostavit ćemo prostor za vaše pitanja. Na našim stranicama se nalazi informacija o kolegicama Ani Vraneša i Stanislavi Iljkić, koje su službenice za informiranje, određene odlukom fonda i putem njih možete dobiti uvijek detaljnije informacije ili neke dokumente koje mi imamo na dispoziciji za dijeljenje sa javnošću. Mislim da vrijedi ponoviti da su ukupne štete od potresa zapravo skoro 128 milijardi kuna, što je iznos koji je preko 35% hrvatskog BDP-a i zapravo je jedan izuzetno visok iznos kojim će se naša država morati nositi. Misija nas u fondu koju smo definirali kroz tri osnovna segmenta je raspoloživo svih informacija građanima koji su zapravo svoji investitori u obnovi i cjelokupnoj javnosti. Druga stvar je metrika. Dakle, mi ćemo uspostaviti sustave, mjerenje trajanja svih aktivnosti, efikasnost u provođenju obnove i vodit ćemo brigu da su administrativni troškovi službenika koji rade u fondu budu izuzetno niski, vidjet ćete kasnije u prezentaciji. Također, postavili smo niz antikorupcijskih mjera, pokrenuli smo uvođenje ISO 37001, koji bi trebao biti završen krajem godine kada bi fond trebao dobiti certifikat za uvođenje ISO 37001, po mojim spoznajama prvi u Republici Hrvatskoj. Također, postoji samostalna služba za prevenciju prevara i kolega je danas sa nama i on će vam reći par riječi. To su ostali troškovi koji su vezani uz poslovanje i uspostavu rada fonda. Detaljni troškovi su vam prikazani u tablici desno i nema smisla da vam ih detaljno objašnjavam. Što se tiče isplata naknada šteta, koje zapravo iznose 95% troškova koje smo imali u prvom kvartalu, fizičke osobe su nosile 4% od financijskih iznosa, odnosno 10% od broja uplata. 96% financijski, odnosno 90% po broju uplata, išlo je na pravne osobe, to su upravitelji zgrada. Prosječno trajanje od urudžbiranja do plaćanja što se tiče sredstava za hitne intervencije iznosi danas 2,8 dana po od urudžbiranja do isplate. Na početku, u prvom tjednu kad smo počeli isplate, to je bio tjedan 4 ove godine, to je iznosilo 8 dana, sada smo to spustili unutar ispod 3 dana. Naš cilj je da sve isplate novčanih naknada budu za hitne intervencije unutar 5 dana, tako i komuniciramo građanima koji nas kontaktiraju. 9,5 miliona kuna je bilo iz sredstava donacija koje smo dobili putem proračuna, a 45%, odnosno 7,8 miliona kuna je bilo iz općih prihoda i primitaka. Evo sada molim kolegu Sašu Miroslavića, koji je direktor službe za pripremu javne nabave, da vam predstavi što su radili. Pozdrav svima. Ja ću vam prezentirati dosadašnje aktivnosti vezane uz uspostavu javne nabave fonda. Naravno, prvo smo postavljali temelje za uspostavu same nabave unutar fonda, postavili smo interne procese, postavili smo pravilnik o jednostavnoj nabavi i naravno donijeli smo plan nabave za 2021. godinu iz kojeg se jasno vidi neka naša namjena što nismo sve ove godine nabavili. Kako želimo visoku razinu transparentnosti, sve postupke nabave koje su nam sad u fokusu i koje sad pokrećemo, za njih smo objavili prethodnu informacijsku obavijest iz razloga da se isto vidi u službenom listu EU kako bi proširili krug ponuditelja, a i u slučaju financiranja iz sredstava EU kako bi zadovoljili taj jedan uvjet već unaprijed. Moslavačka županija, gdje ima ukupno 628 lokacija, ona se nalazi u drugoj fazi stoga što civilna zaštita i stožer koji je tamo uspostavljen odlično radi svoj posao i on je imao u fazi donošenja zakona već naručene jedinice za privremeni smještaj i on sad završava svoj posao i postupno obavlja primopredaju fondu za obnovu. U
drugoj fazi smo uspostavili sustav prijavljivanja nepravilnosti koji funkcionira i kako se pokazalo, tako da svi građani mogu, koliko će im poznati nepravilnosti u tijeku gradnje, mogu prijaviti putem e-maila ili osobno ili putem pošte, pa ih pozivam da bez ustezanja prijavljuju, tako da nemaju straha da će nekoga lažno optužiti i da je njihov identitet zaštićen zakonom zaštite nepravilnosti. U trećoj fazi cilj nam je digitalizirati sustav. Trenutno koristimo alate FINE koji su jako i jako korisni i pomažu u redukciji tih rizika od prijevara. Cilj je nabaviti anti-fraud software, sustav koji će u tome pomoći i trenutno ističemo sve ponuditelje koji postoje i rješenja koje postoje na tržištu. I na kraju, pozivam sve medije koji ste danas ovdje da nam budete partner, jer sve nepravilnosti na koje mi ne otkrijemo, vjerujem da ćete vi otkriti i da možemo sinergijski djelovati da ovaj projekat bude uspješan. Hvala. Kolege koje su izabrane, uglavnom imaju izvanrednu preporuku psihologa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i radi se o vrlo dobrim kolegama, a svi su zapravo došli iz ministarstava u fond. Dakle, to je općim sporazumom gdje su premješteni. Ja sam jako zadovoljan sa izborom kolega i sa ukupnom strukturom zaposlenih koje već imamo danas i ono koja će nastati. 422 osobe su se prijavile za rad u fond u smislu premještaja, od toga 306 osoba je testiranih od strane Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Za sada je ukupan broj odabranih kandidata 46, broj predanih sporazuma za premještaj 36 i stvarno zaposleni koji funkcioniraju već u fondu koji su prešli 20.